Burna rasprava, stanka, zatim opet stanka. Točka dnevnog reda o raspisivanju izbora za mjesne odbore pretvorila se u raspravu tko ima većinu u Riječkom gradskom vijeću. Dio vijećnika iz HDZ-a Mosta, Akcije mladih te nezavisnih Hrvoje Burić zazivali su nove izbore te raspuštanje vijeća. Trebali bi raspustiti ovo gradsko vijeće, gospodin Obersnel treba dati ostavku i trebali bi svi skupa ići na izbore. Idemo svi na izbore jer ovo nema smisla. Usvojili smo dnevni red. Ako ste imali namjeru stavljati raspuštanje vijeća, zašto niste uvrstili tu točku na sjednicu? Na isti dan da se održe izbori za gradsko vijeće i izbori za vijeće mjesnih odbora, zato što građani nisu zaslužili biti taoc nefunkcionalnog gradskog vijeća. Sa dvoje vijećnika iz liste za Rijeku koji će vama dizati rukice, što ste se dogovorili, vi ste sada u poziciji. Svi mi ovdje smo u opoziciji. Nemojte piškiti kolega i kakiti, Burić, nego izaćemo na izbore. Da se zbilja držimo teme dnevnog reda, dakle odluke o raspisivanju izbora za vijeća mjesnih odbora. Hoćemo li raspisati te izbore ili nećemo? Kada će biti izbori? Ja vas podsjećam da je naša zakonska obveza da te izbore raspišemo. Riječki gradonačelnik istaknuo je kako se po zakonima vijeće ne može samo raspustiti, već jedino nakon 3 mjeseca onemogućavanja rada, to jest nedostatka kvoruma, donosi odluka o raspisivanju izbora. Prije glasanja o odluci za raspisivanje izbora za mjesne odbore, vijećnici HDZ-a Mosta, Akcije mladih i Živog zida, te nezavisni Marinko Koljanin i Hrvoje Burić su napustili vijećnicu. Stoga smo izričito protiv da se ovako na vrat na nos raspisuju izbori. Bilo bi pametnije da su oni bili raspisani 12. mjesecu i da se održavaju nakon proračuna. I zato smatramo da ih treba povezati sa novim lokalnim izborima, jer ovo vijeće, ali ni gradska uprava, apsolutno ne funkcioniraju. Ako su zadnji izbori održani 19. listopada prošle godine, sasma je bilo logično da se u tom razdoblju nakon 4 godine održe i novi izbori. Nakon glasanja o odluci za raspisivanje izbora za mjesne odbore, koja je prihvaćena s 20 ruku, lista za Rijeku je otišla, što znači da u nastavku sjednice nije bilo dovoljno vijećnika za donošenje odluka. Riječki gradonačelnik Vojko Obersnel stoga je povukao sve daljnje točke dnevnog reda, a vijećnici su se razišli. Postavljanje dvojezičnih ploča u 30 ulica u centru Rijeke, projekt koji bi se trebao realizirati u sklopu Europske prijestolnice kulture 2020. bila jedna od glavnih tema aktualnog sata Gradskog vijeća grada Rijeke. HDZ-ovi vijećnici puni kritika. Dakle, imamo za ploče, ali nemamo za naknade za novorođenčad. Koji su motivi, te koja je osnova i razlog zbog koji se kroz projekt EPK 2020 nameću dvojezični hrvatsko-talijanski nazivi, imena i ulica i trgova u centru grada? Još jedan puta ponavljam, nije intencija da se uvodi dvojezičnost. Intencija je da se u određenim dijelovima grada, dakle onim najstarijim dijelovima grada, prikaže upravo ta slojevita povijest Rijeke. Na društvenim mrežama pojavila se informacija kako talijanska neofašistička stranka 3. studenog planira održati koncert u Rijeci. Naravno da se taj koncert ni u kojem slučaju, dakle ako se neko i javi, neće dobiti odobrenje za njegovo održavanje u onom segmentu u kojem je to nadležnost grada Rijeke. Autotrolej je od prošlog tjedna ukinuo 37 dnevnih polazaka autobusa radnim danom na najprometnijim gradskim linijama, čime se ruši standard kvalitete življenja u Rijeci, istaknuo je HDZ-ov vijećnik Josip Ostrogović. Samo zbog promjene cijene goriva je autotrolej ove godine imao 3 milijuna kuna veće troškove u odnosu na prošlu godinu. Drugi problem sa kojim se autotrolej susreće, a to je da veliki dio vozača odlazi. Odlazi najčešće iz Hrvatske. Znači li to da će se u buduće postepeno u autotroleju ukinuti još preko 200 polazaka, a kako bi se spriječio gubitak uzrokovan rastom cijena goriva, ili će ipak, unatoč tome što se danas izjavlja, cijena karata porasti? Ni u kojem slučaju se ne razmišlja niti o povećanju cijena voznih karata, niti se razmišlja o daljnjem ukidanju broja polazaka.
Na aktualnom satu naglašeno je kako se do kraja mjeseca primaju prijave za dodjelu nepovratnih subvencija poduzetnicima na području Rijeke, za što je grad izdvojio 2 milijuna i 75 tisuća kuna.